mojoj dragoj Kutini i našoj dragoj Kutini, prije svega sveučilištu i gospođi Ljerki, hvala puno, jer bez te pomoći mi ne bismo funkcionirali. A onda idemo dalje, nama uvijek drag gost koji sigurno dobro razumije glazbu, a domaćin ovdje, i to glavni domaćin u Kutini, gradonačelnik Rudić je nama puno pomogao i pomaže i nadamo se da će ovaj festival i dalje funkcionirati. Hvala vam puno. Hvala Kutini. Vidimo se u Novom Vinodolsku i Crikvenici. Hvala puno svima. I moram reći hvala mojoj dragoj djeci, jer bez njih ovog svega nema. Hvala, doviđenja.